I opet je nastavljam, kao što znate, naše prosjede, kao što znate, mi naša tri zahtjeva... Možete samo ravno u kamere. Ja. Mi smo došli ovdje po naša tri zahtjeva, kao što smo juče bili, znači, nama je juče obećano pet ljudi da će ući u parlament na dogovor, međutim, ispostalo se kasnije da su nas umanuli, pa su neki ljudi reagovali, čak i nasrnula je policija na nas, i tako da danas očekujemo da će biti razumniji, da će nas danas primiti neke naše... ljude unutra i da pokušaju zakazati tu vanrednu sjednicu koja je nama vrlo bitna. Ukoliko do toga ne dođe.